Ok, svjetski poznati Walking Street. Ovo je ulica koja je Pattaju stavila na svjetsku mapu. Ovo je sad početak. Kao što vidite, ulica se zatvara za promet od 7 do 4. Onda je samo šetnica. Ono što su modernizirali, to su prošle godine završili sa ovim velikim monitorom. Također nakon Covida su obnovili sve ovaj pločnik, tako da sad više nema rupa. Usput makli one kružne kablove, tu su vam bili i lijevo i desno kablovi, praktički opasnost. Tako da je njihov cilj zapravo da naprave family friendly, da nisu samo barovi i cure. Da li da se i ja osramotim za 100 bahta, imate 4 lopte i možete, no foto, da se osramotim ili da se ne osramotim. Ajde, idem se osramotiti. 100? 100? 4? No, 4. Okay. Idem se osramotiti. Uzeo sam 4 lopte za 100 bahta. Can you hold for me? Clear? Ok, lopta je klizava. Ajmo. Mi blizu, blizu. Niže. Zadnja prilika. Ok. Hajde, daći tip. Evo ga. Samo zato što sam pogodio u sridu. Euro i pol, 2 cure, ajde. Neće propast, nije bek cicija. Uglavnom, što vam mogu reći o Walking Streetu? 2013. kad sam počeo dolaziti, bilo je to puno drugačije mjesto. I ako mene pitate, puno bolje. Naravno, razlozi su inflacija. Puno je skuplje sad. Skyfall je bio jako dobro mjesto za posjetiti, ali ako mene pitate, nije vrijedno više ulaska. Ušao sam prošle godine i izašao odmah. Napasne cure odmah sjedaju, traže cugu. Uglavnom, kako vole ovdje reći, puši. Nisam ni završio pivo, izašao sam van. Druga stvar, demografija se promijenila. I ne, nisam rasist nikakav, ali nisam došao u Mumbai. Došao sam u Tajland. I vidjet ćete niže kad prođemo kako to izgleda. Usput rečeno, ako volite nogomet, kućete bolje, evo, Premier Liga. Znači Manchester uživo 2-0. Dakle, kod nas je sad subota. Čekaj da vidim, mozak mi ne radi. Da, 5:15. Ovdje je 11:15. Iako ovdje vam je vikend svaki dan, Walking Street je uvijek ludnica. Ovi što vam nude sve ovo sa ping pong show, sopi masaž, uđi ovamo, uđi onamo, Rusi, to samo ignorirajte. Ej, 808, noćni klub, tu dođete u 2 ujutro, ako hoćete neku freelancericu pokupiti.
se da je high season, sve je puno ljudi. Iron, imam lijepo sjećanja iz Irona. Ovo su vam sve, znači, gogo barovi, kako oni to zovu, striptease barovi. Ali cijene su, neće se uopće zamarati. Ako ne želite sami izaći, 150 eura računajte. I da, ako hoćete nešto jeftino popit, ovo je, ja mislim, zadnje mjesto, ovaj hotel na Walking Streetu, gdje je piva još uvijek 90 bahta. Zato što je hotel. Ovo ovdje je Lucifer, noćni klub preko puta, diskoteka. Isto mjesto gdje dođete 1-2 u noći probat pokupiti freelance djevojku. Freelance djevojka vam je djevojka koja nakon što završi, da li je to rad u baru, 7-Elevenu, shopping centru, na večer izađe i pokušava uloviti stranca. Freelance se zovu zato što ne morate plaćati ono što sam objašnjavao već, bar fine. Dakle, niste zaposlenice ovih klubova, ne morate plaćati lady drink ekstra, nego jednostavno ako se vi nešto dvoje dogovorite, to je između vas dvoje, nemojte me pitati koliko, jer sve varira od 50 eura do 150 eura. Kako vi izgledate, kako ona izgleda. Evo, ono što sam vam govorio u Mumbaiju, počinju ovi indijski klubovi. Iskreno nisam ni ušao ni jednom. Vrlo su i agresivni, kao što vidite, odmah iskoči ispred vas, pokazuje, ulazi unutra. Ovaj klub je prošle godine bio u vijestima zbog pizdarije. Nije nitko stradao, ali bio je zatvoren neko vrijeme. Ako je netko gledao moj serijal, sjeća se, da, tu je supansa negdje, trebala bi biti, da, salon za masažu gdje sam svoju prvu maserku pokupio 2013. Samo malo tu je negdje, znam da je negdje ovdje, a da, tu je. Ima masaža. Dosta, nije loše. Ovdje sad dolazimo gdje su vam brace, a ne seke. Kao što možete vidjeti, ali u mraku je. Uglavnom, ako vas ne zanima, samo prođete dalje. Nećete odjednom poželjeti, ne želim reći to, samo zato što su tu. Ovo vam je Insomnia, jedna od ikona Pattaje. Imate iBar, a gore imate Insomniju, noćni klub. Jedno od mojih najdražih mjesta za pokupiti freelance djevojku. Tuna bar, također ikona, bila je pred smrću, ali izgleda da su preživjeli. Rock glazba. U ovom prolazu pored od Tune imate Mist, noćni klub, još jedan od mojih dražih klubova za
iza 2 u noći. Pun freelancer djevojaka. Ovdje su Rusi. Klub Panda. Nisam bio. Čim vidim lutku ovako, kako se ovo zove, labuba, lababa, nekakva glupost. Ne bih hvala. Evo ga, ovaj mi je izgleda fancy. Cocktail Club, Boho. Bang Beer 99. Evo ga, još jedan indijski. Mašala. Nije mašala, ali je mašal. Lejla. Ovi su iritantni do bola ispred. Gledaj ga sa. Onda imate ovaj, ja mislim, jedan od najdužih. Samo je promijenio ime, ja mislim. Moram galamit jer nemam mikrofon, pa ne znam kako se čuje. A jako je glasno. Mafija. Dobro ime. Svi se furaju na ove velike monitore danas. Pa još jedan Russo Turisto. Pa još jedan koji je već tu dugo. NASA, pitaj Boga. Koliko sam to nabrao? 7-8 indijskih. Nešto ruskih. Uglavnom promijenila se demografija. Ali ako dođete prvi put, u svakom slučaju vrijedno za posjetiti. Obići malo gogo barove. Nema veze, pivo ćete platiti 3, 4, 5 eura. Ja u Nizozemskoj u najobičnijem kafiću 6 eura moram dati i gledam u stare babe. Tako da je ovo još uvijek povoljno. I ja sam konjina, idem se nadglasavat s ovima. Ok, to je to za ovaj put. Vidjeli ste Walking Street. Subota na večer. Idem ja negdje drugo.